Dobro večer, u Najavi dnevnika izdvajamo. Komšić ponovno podmeće, aludirajući kako hrvatska strana blokira NATO put ove zemlje. Prijedlog proračuna Županije Posavske za 2023. godinu iznosi nešto više od 62 milijuna maraka. Prije 30 godina utemeljena brigada Hrvatskog vijeća obrane Josip Ban Jelačić u Kiseljaku. Dočeci za hrvatske brončane Josipa Šutala u Čapljini, Zlatka Dalića u Livnu. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine sutra bi trebalo razmatrati imenovanje mandatarke za novi saziv vijeća ministara Borjane Krišto. Nelegitimni član predsjedništva Željko Komšić rekao je kako će imati nekoliko pitanja koja će se ticati NATO saveza, aludirajući da hrvatska strana blokira NATO put ove zemlje. To je još jedan u nizu neuspjelih pokušaja obmanjivanja javnosti, jer Komšić jako dobro zna da je HDZ, stranka čija je Krišto visoka dužnosnica, opredjeljena za članstvo Bosne i Hercegovine u Sjevernoatlantskom savezu. Željko Komšić tvrdi da u koalicijskom sporazumu stranaka koje su odlučile formirati vlast nakon listopadskih izbora nije precizirano pitanje daljnjeg napretka BiH na putu ka članstvu u NATO savezu. Znači li to da dižemo ruke od toga stalno ili privremeno, kakav će biti odnos nove mandatarke o tom pitanju i kako će se postaviti vijeće ministara koje bi trebala voditi iduće 4 godine, kao i planira li se povećanje proračuna posebno za sektor obrane u tom kontekstu, kazao je Komšić. Kako piše hrvatski medijski servis, Krišto će ignorirati Komšićev zahtjev iz najmanje tri razloga. Prvi je taj što je Komšić uzurpator pozicije hrvatskog člana predsjedništva, koji je na tu dužnost izabran protuustavno glasovima Bošnjaka. Drugi je što su njezina stranka HDZ Bosne i Hercegovine, kao i druge članice HNS-a, usvojile zaključak da s Komšićem i DF-om neće uopće komunicirati. I treći razlog je taj što je Komšićeva odluka hoće li glasati za imenovanje Krišto za mandatarku vijeća ministara potpuno irelevantna. Naime, Komšić može glasati protiv njezinog imenovanja, no da bi zaustavio odluku predsjedništva morao bi se obratiti Hrvatskom klubu Federalnog doma naroda s tvrdnjom da njezino imenovanje ugrožava vitalni nacionalni interes hrvatskog naroda. U Hrvatskom klubu Federalnog doma naroda HDZ i druge hrvatske stranke imaju apsolutnu većinu, pa bi njegov eventualni zahtjev bio odbačen ili jednostavno ignoriran. Znajući unaprijed kakav bi bio ishod tog pokušaja, Komšić se posve sigurno neće obraćati klubu Hrvata. Eventualno će samo glasati protiv imenovanja Krišto, ali veto neće pokretati. U tom slučaju odluka predsjedništva BiH o imenovanju Borjane Krišto za predsjedateljicu vijeća ministara stupit će na snagu po isteku 3 dana od donošenja odluke. Okupljanjem ispred prostorija braniteljskih udruga u Travniku, potom posjetom groblju Prahulje te Franjevačkoj bolnici crkvi Nova Bila, počeo je program 29. obljetnice Bijeloga puta. Nastavljen je i drugim događanjima o kojima ćemo izvijestiti u sutrašnjem dnevniku. Naši sugovornici ističu važnost Bijeloga puta u tim ratnim danima. Nalazimo se u kripti crkve Duha Svetoga u Novoj Biloj. Ovdje je sada kripta, ovdje je sada muzej, a zapravo ovdje je nekada u najtežim godinama bila ratna bolnica. O tomu koju riječ više reći će nam tadašnji ravnatelj ratne bolnice Nova Bila, dr. Tihomir Perić. Doktore, koji je odjel bio upravo ovdje? Zapravo mi se nalazimo u bolnici crkvi Nova Bila. Zapravo taj cijeli prostor je bio improvizacija svih prostorija koje smo mi prilagođavali uvjetima potrebe bolnice. Trenutno nalazimo se u jednoj prostori dvorana 1 gdje su bili postavljeni kreveti sa ovim pacijentima i ranjenicima u bolnici. Preko puta je bila dvorana 2 gdje su isto bilo ovi ranjenici i pacijenti. Ovo gore stepeništvo, gore je bila uvjetno rečeno naša intenzivna, a još ispod zapnog župnog ureda je bila ova operacijska dvorana i mjesto za transfuziju. Preko puta, kad su bili veliki broj pacijenata, onda smo i samu crkvenu prostoriju pretvorili, spajajući klupe, pretvorili smo u krevete za ove ranjenike. Preko puta, samog puta, bila je u gradskoj kavani, bila je rađaonica, gdje u biti samo kratko nakon porada, nakon par sati išlo se doma. Koliko je beba rođeno?
Pa vjerujte, u tih neki 4-5 godina tada nam je natalitet bio veći, znači godišnje se rađalo preko 130 ovih beba, a poslije sa prelaskom u novu bolnicu ta brojka nam se smanjila. Pod kojom dozom adrenalina se radilo? Liječnici? Pa, više nitko od liječnika nema, osim doktora Džambasa, čini mi se, iz toga vremena. Samo je Džambasa, ali on već pred mirovinom, da. Da, pa mislim, evo sad kad se nalazim tu, pomalo se osjeti jedan adrenalin i jedan jeza i strah, ali u onom periodu, vjerujte, nismo ga uopće ni osjetili, niti imali strah, a radilo se danonoćno i na neki način smo jedni drugi poticali, odnosno kad vam strada neki prijatelji, bliža rodbina, mi smo imali jedno nadahnuće od dragog Boga da smo to osjetili i radili i mogli smo izdržati to. Bili smo i mlađi, znatno. Nedostajalo je lijekova, krv se davala transfuzija iz ruke u ruku. Pa biti u prostoru gdje je bila operacijska dvorana, to su bile dva medicinske sestre transfuzije i one su biti uzmale davalca darivatelja krvi, oni su davali direktno krv i uz manu obradu su odmah praktično topla krv je davala ranjenicima. I na svu sreću tada je to funkcioniralo i nismo imali uopće, poslije smo pravili evaluaciju, nismo imali nikakvih prijenosnih transmisija hepatitisa, što je Božje davanje. Kolegica Branka Jukić ostaje pratiti večerašnja događanja. Vlada Županije Posavske utvrdila je prijedlog proračuna za 2023. godinu, koji iznosi nešto više od 62 milijuna konvertibilnih maraka. O ovoj i drugim temama na konferenciji za medije nakon sjednice govorio je predsjednik vlade Đuro Topić. Prijedlog proračuna Županije Posavske u iznosu od oko 62 milijuna maraka najveći je do sada u povijesti Županije, a u ovoj formi bit će upućen u skupštinsku proceduru na usvajanje. U njemu smo predvidjeli da kad imamo jednu financijsku stabilnost s kojoj bi se mogli prvenstveno financirati naši i razvojni programi potpore gospodarstvu, poljoprivredi, ali isto tako i sve naše obaveze prema i socijalnim kategorijama i braniteljskoj populaciji. Po prvi put smo proračun stavili određene kapitalne projekte, izgradnje novih objekata i u Odžaku i u Orašju i vjerujem da ovaj proračun će biti realiziran i da će on omogućiti jedno stabilno funkcioniranje i financiranje svih korisnika proračuna u idućoj godini. Vlada Županije Posavske je nastavila i sa mjerama zdravstvene i socijalne politike kako bi ublažila negativne posljedice inflatornih kretanja, kazao je Topić. Isto tako smo donijeli odluke za pomoć obiteljima, prvenstveno obiteljima sa djecom, kad su pitanje isplata jedne rate, odnosno 13. rate dječjeg doplatka i povećanje naknade za naše školarce, odnosno njihove roditelje, znači sa 200 na 300 maraka pomoći u ovoj školskoj godini. Usto smo donijeli odluku da se 406 obitelji, socijalno najugroženijih obitelji na području Županije Posavske, što stalnih korisnika socijalne pomoći, što ovih izvanrednih, pomogne sa po 200 maraka. Predsjednik vlade Županije Posavske Đuro Topić prokomentirao je i proces formiranja nove vlade koji bi trebao biti završen do sredine siječnja iduće godine. Mi ćemo sad na tragu svih sporazuma u kojima i HDZ Bosne i Hercegovine sudjela otvoriti razgovore sa strankama koje participiraju u Skupštini Županije Posavske, u kojem biti za većinu Skupštine ne treba partner, ali ćemo otvoriti i uključiti u razgovore stranke osmorke, tu prvenstveno mislim na SDP i na PDA koji imaju zastupnike u Skupštini, a koji su potpisnice ovih sporazuma sa HDZ-om Bosne i Hercegovine. Vlada Županije Posavske je primijenila i odluku federalne vlade o isplati dijela jednokratne novčane naknade za korisnike županijskog proračuna i javnih ustanova. U Ljubuškom je održana regionalna konferencija Podržimo baštinu s naglaskom na održivo upravljanje kulturnom baštinom. Na konferenciji su predstavljeni uspješni modeli koji su po završetku investicijske faze najčešće financirani sredstvima Europske unije.
Današnja regionalna konferencija održala se u sklopu projekta Heritage Revive, koji je odobren od prekogranične suradnje Interreg IPA Hrvatska BiH Crna Gora. Kod regionalnu konferenciju koja će se danas održati, nastojimo vidjeti i pokazati kako je i sustav upravljanja, znači kulturno brašno, jednako važan kao i sama obnova. Kako kroz primjer znači promicanja kulturne baštine, da se poboljša društveni, gospodarski, kao i turistička ponuda samih lokalnih zajednica. Sami projekat ukupne vrijednosti oko 1.965.000 eura, od toga 85% financira Europska unija, a 15% financiraju partneri kao sufinanciranje. Gradonačelnik Ljubuškog Vedran Markotić ističe kako je ovaj projekt donio nemjerljiv doprinos razvoju turizma grada Ljubuškog. Između ostalog, obnovljen je središnji dio kule starog grada, popularno zvane Herceguše. Mi teško da bi sami kao grad mogli osigurati tolika sredstva da ih uložimo u obnovu našeg starog grada, naše kule Herceg Stjepana. Naravno, iz godine u godinu se sredstva ulažu, ali kad dođe ovakav projekat koji je gotovo 2 milijuna eura, gdje se najviše dio toga novca potrošio u gradu Ljubuškom, na obnovu naše tvrđave, na izgradu našeg posjetiteljskog centra, na naravno i obuku naših ljudi, na upoznavanje sa mogućnošću naravno daljeg pisanja projekata, to je nemjerljivi doprinos i mi smo prezadovoljni s onim što smo dobili. Mislim da su svi Ljubušovci zadovoljni kad pogledamo prema našoj tvrđavi, ona je sad puno ljepša i puno boljem stanju nego je bila prije godinu dana. Ovo je četvrti projekat koji smo mi zajedno sa gradom Ljubuški provodili u ovom zadnjem razdoblju, a svakako najizdašniji kako financijski, tako i infrastrukturni. Mi i dalje znači idemo i apliciramo, razvojna agencija je HERAG, jedna od vodećih u Bosni i Hercegovini u povlačenju sredstava preko granične suradnje i upravo smo evo kod strane ugovornog tijela i Ministarstva regionalnog razvoja i fonda Europske unije Republike Hrvatske prepoznati kao jedni od bitnijih faktora u Bosni i Hercegovini u programu prekogranične suradnje. Glavni cilj projekta je proširiti i promovirati kulturno-turističku ponudu povijesnih gradova Ljubuškog, Solina i Ulcinja. Također ojačati turističku ponudu prekogranične suradnje, što je ovim projektom već započeto. Na današnji dan prije 30 godina utemeljena je brigada Hrvatskog vijeća obrane Josip Ban Jelačić sa sjedištem u Kiseljaku. Među 7000 pripadnika najviše ih je bilo iz Fojnice, Kreševa i Kiseljaka, kao i branitelja koji su zbog ratnih djelovanja protjerani iz Vareša, Kaknja, Travnika, Sarajeva. Prisjećanje na ratne dane upriličeno je na današnjoj akademiji u Kiseljaku, kao i na sinoćnjoj tematskoj večeri u Kreševu. Istina o stradanju hrvatskog naroda u Kiseljaku, Kreševu i Fojnici, ako ćemo u cijelosti biti iskreni, ni danas se ne zna u mnogim krajevima gdje Hrvati žive, a nadljudskim naporima i zahvaljujući braniteljima, pripadnicima brigade Hrvatskog vijeća obrane Josip Ban Jelačić, hrvatski je narod opstao u Lepeničkoj dolini. To je jedina istina koja boli mnoge u bošnjačkom korpusu, pa im je i danas Kiseljak trn u oku, ali to je već njihova briga, a briga hrvatske strane treba biti kako tu istinu približiti i mladom naraštaju, koji je ne samo treba znati, nego i o njoj pisati, snimati filmove. Pa ukupan broj pripadnika po tim evidencijama koje imamo, 427 pripadnika brigade Ban Jelačić je položio život u odbrani, znači ovih prostora. I sve što se ovo organizira i akademije i druga neka događanja je da se oni ne zaborave, znači te ljude ne smijemo nikad zaboraviti, znači, a oni će uvijek biti živi među nama. Znači, dok ih se god sjećamo, oni će biti živi. I treba tražiti načine, to je više puta istaknuto od različitih govornika, kako mladim ljudima prenijeti istinu. Istinu koja je bolna, teška, ali je nadasve veličanstvena. Pa imali smo jednu priliku sinoć, znači to su neki pokušaji da napravimo neke stvari, znači kao što su te tematske večeri gdje bi mogli mladim ljudima prenijeti određene događaje, znači u stvarnom onome događaju kako su se dogodile. Samo tako mogu znati svu tu pravu istinu o tim svim događajima.
Pa ja sam rekao i na ovoj akademiji da je ključnu ulogu odigrao čovjek. Čovjek od četiri faktora rata, glavni faktor, i ono što su branitelji u zoni odgovornosti brigade Josip Ban Jelačić uradili, učinili, granči sa nemogućim. Znači, očuvane su ovi prostori gdje je većinski živelj hrvatski bio. Omladni ovim svima treba prenijeti da se to tokom cijele godine i treba što više sastanaka i okruglih stolova. Ja vidim kako to radi naše kolege Bošnjaci na krugu 99, na onom oni izaberu temu i pričaju o tome. O tome mi trebamo pričati, ne da bi podigrijavali neke tenzije, nego da se zna istina o ovome što se dešavalo na ovome. Jer nama Hrvatima samo istina igra ulogu. Ja se sa istinu cijelo vrijeme i borim. I mi to trebamo prenijeti omladini, da oni to znadu i to treba staviti na papir. A evo mi sad kada skupljamo šta imamo mi o Domovinskom ratu sve ovoga napisanog, ja mislim da može sve stati u jednu knjigu. A mjesto da bude 500 knjiga napisano i da bude 50 već filmova snimljeno na ovome prostoru što se sve izdešavalo. Na tematskoj večeri sinoć u Kreševu su na poticaj mladeži HDZ-a BiH Kreševo o ratnom putu govorili njezini zapovjednici, a načelnik stožera brigade je mladima među ostalim rekao i ono što smatra jako bitnim. I sve akcije koje su bile planirane, sve radnje koje su rađene, su bile u duhu toga da mi nikada ne idemo na prostore koji nisu bili hrvatski. Da mi ne idemo na prostore gdje ima mnogo stanovništva. Mi idemo tamo samo da poboljšavamo crte obrane, da omogućimo ljudima lakši život i da eventualno kroz takve akcije ostvarimo spajanje sa hrvatskim prostorima koji su bili u Lašvanskoj ili Hercegovačkoj dolini. O svemu što je prethodilo utemeljenju brigade, o političkom dakle organiziranju, riječ više je rekao predsjednik HVO-a Kreševo Zdravko Frančević, a general Mario Bradara je u 15 minuta sažeo ratni put brigade Hrvatskog vijeća obrane Josip Ban Jelačić. To bi trebao imati i poslušati svaki Hrvat ma gdje živio. Mi ćemo u cijelosti emitirati to izlaganje u reportažnom zapisu kojega pripremamo. Međunarodni dan ljudske solidarnosti obilježava se 20. prosinca, a posvećen je promicanju svijesti solidarnosti kao jednoj od temeljnih vrednota svakog društva. Dan je to kada slavimo naše jedinstvo u raznolikosti, a proglasili su ga Ujedinjeni narodi 2006. godine. Za solidarno društvo ključni su akteri koji su aktivni, svestrani, empatični i oni koji smatraju da žele, mogu i hoće nešto unaprijediti. Jedna od onih koja mijenja društvo jeste i zajednica iz Mostara Pomozi mojoj nevjeri, koja svakodnevno organizira brojne akcije, a trenutno na redu je i ona Božićna. Danas naši volonteri od poklona koji smo prikupili od naših donatora dijele darove. Mislim, to radimo i proteklih nekoliko dana i radit ćemo sve do nove godine. Tako da ovo je slučajno potreflo da je i danas Svjetski dan solidarnosti. Ovo je već bilo najavljeno da ćemo odraditi, ali drago nam je da je to baš na ovaj dan. Danas je zajednica Pomozi mojoj nevjeri obilazila Caritasove domove, kao i obitelji diljem Hercegovine, a prije nekoliko dana bili su u posjeti i Srednjoj Bosni. To su Betlehem, Nazaret, Betanje, Emaus. Također idemo i Hercegovinu, obilazimo danas potrebite obitelj. Mi ne znamo točan broj poklona, iskreno, jer pravili smo popise potrebiti domova i obitelji. Tako da ne znam broj, ali sigurno, vjerojatno 1000 premašuje broj poklona i broj ljudi koje ćemo obići. U cijeli božićni program zajednice uključeno je oko 95 volontera, a aktivno je njih 50. Svatko od njih do zajednice je došao na različite načine. Do zajednice Pomozi mojoj nevjeri došla sam preko svoje prijateljice iz srednje škole Jelene Šutić, koja je ujedno i voditeljica iz te zajednice, i ovo me čini jako sretnom i zadovoljnom. Štićenici doma Nazaret u Mostaru izrazito su se obradovali posjeti zajednice Pomozi mojoj nevjeri, koja im je uljepšala na dolazeće blagdane prigodnim poklonima. Kristijane, danas si primio i svoj poklon u oči Božića, jesi li zadovoljan?
mogu ti reći da je Ilsa, evo, ovo mi je najljepši poklon koji sam ikad dobio. Mogu ti reći, ali evo, hvala ovi, hvala njima i svima što su došli. Dobila si poklon za Božić, jesi li sretna i zadovoljna? Jesam. Hoćeš li vidjeti što si dobila kasnije? Ne, hoću kad dođem kući. No volonteri tu nestaju. Njih iz dana u dan očekuje novi zadatak. U sve svoje obveze uspijevaju sebe dati i za druge, baš kao što prava solidarnost jeste. Zauzimanje čovjeka za čovjeka. Poziv je otvoren za sve vas, pridružite im se i budite solidarni. Evo sad smo već odradili 2 doma i idemo dalje za Čapljinu, imamo još obitelji i domova. Pozivam sve koji imaju viška vremena, pogotovo ako su u Mostaru, da nam se pridruže jer imamo puno obaveza, ne možemo sve sami stići. Najboljim studentima u Federaciji Bosne i Hercegovine u Mostaru su svečano uručena zaslužena priznanja i jednokratne novčane nagrade za izvrstan uspjeh ostvaren u akademskoj 2021-2022. godini. Što im znače ovakve nagrade, provjerio je Mateo Marinović. Novčane nagrade u iznosu od 1800 konvertibilnih maraka otišle su u ruke 74 bosansko-hercegovačka studenta. Nagrada je to za njihov dosadašnji i poticaj za budući akademski, ali i poslovni uspjeh. Hvala im za dodijeljene nagrade i priznanja koja nama sigurno puno znače, jer uvijek je nekako lijepo kad se određeni trud i prepozna i nagradi, a tim više što ovaj trud prepoznat na razini cijele jedne federacije. I zbog toga sam uvjeren da će ova nagrada mojim kolegama i meni biti samo poticaj da dalje nastavimo raditi na izgradnju ovog našeg društva, naše zajednice i države onako kako to najbolje zna. Osim Tijane, nagradu su primili Alem Hasamović i Neila Suljević. Najbolji studenti ističu kako nije lako postići ovaj uspjeh, te da su ovakve nagrade i priznanja od velikog značaja za svakog studenta. Sad uopšte nisam imao u nekom planu, nije bilo prvobitni cilj, ali mi je zaista čast biti ovdje i među ovim odabranim, ali ovo je možda više nagrada za moje roditelje koji su bili onaj podrška isto i mog mentora Sanida Zvuku, asistente i profesore na fakultetu i curu naravno. Ova nagrada za mene je prvenstveno značajna jer mi daje motivaciju neku za dalji trud i rad u mojoj akademskoj karijeri. Program podrške najboljim federalnom ministarstvu obrazovanja i nauke provodi već nekoliko godina. Upravo na ovaj način žele poslati poruku da se rad uvijek prepoznaje, a najbolja postignuća nagrađuju. To samo nisu nagrade i priznanja koja u materijalnom značenju ovim ljudima predstavljaju poticaj. Moram reći i istaknuti da su to studenti koji su članom znanstveno-istraživačkih projekata na sveučilištu i doista me veseli cijelu akademsku zajednicu da možemo biti dio tog prostora. Nagrađeni student su sa sveučilišta Sarajevo, Tuzle, Zenice, Bihaća te Mostara. Problemi oko izgradnje zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru političke su prirode, ocijenio je ravnatelj te institucije Ivan Vukoja. Dodao je i kako je nastavak izgradnje zgrade neupitan. Projekt izgradnje zgrade HNK Mostar započeo je još 1997. godine, no 2002. godine je napravljena mala scena koja je postala funkcionalna, nakon čega se zastalo s daljnjom gradnjom. U međuvremenu, poručuje ravnatelj Ivan Vukoja, napravili su novi idejni projekt i novi glavni izvedbeni projekt, te zatražili i dobili suglasnost na izmjene i dopune građevinske dozvole. Mislim da što se te strane pravne tiče, to želim ovdje još jednom naglasiti, da posjedujemo sve potrebne i važeće pravne dokumente, sve dozvole i sva druga dopuštenja, da možemo nastaviti graditi. Tu postoje neki problemi koji mislim da su više političke nego pravne prirode, ali evo i to ćemo rješavati u hodu. Veseli nas što smo napokon došli u tu fazu da smo dobili i sredstva za nastavak gradnje, jer je to zapravo i najveći problem u cijelom ovom procesu. Dio sredstava za izgradnju HNK je dobio i od federalne vlade te vlade Republike Hrvatske, a sada je u tijeku natječaj za odabir izvođača prve faze radova.
A onda ako tu prvu fazu napravimo kako treba i na vrijeme, mislim da onda imamo realne šanse i nastaviti u neko dogledno vrijeme, ne znam, kroz neki 3-4 godine možda i u cijelosti završiti ovaj objekt, u kojem bi, jel, pored Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru smo planirali da budu i neke druge možda komplementarne institucije, kako bi iskorištenost prostora bila što bolja i što veća. Osvrćući se na godinu na izmaku, Vukoja je dodao kako je bila uspješna za Mostarsku kazališnu kuću. Smatram da smo nastavili ono sve dobro što smo radili do sada i da smo i u ovoj sezoni napravili ono što smatramo nekako svojom zadaćom, a to je da uvijek iz godine u godinu, iz sezone u sezonu pravimo određene pomake. Bilo u produkcijskom smislu, dovodimo neke nove elemente ili radimo zahtjevnije produkcije, bilo u sadržajnom, stilskom ili estetskom smislu. Tako da možemo reći da smo zadovoljni, evo, ovom godinom koja je na izmaku. Ono što inače muči sve kulturne institucije u Bosni i Hercegovini su financije, a taj problem osobito je izražen u inflacijskoj godini kakva je 2022. Vukoja dodaje kako do sada nisu morali raditi drastične rezove kada je riječ o produkciji, no i kako će cijena ulaznica kroz iduće razdoblje svakako rasti. U Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar u 65. godini života jutros je preminuo don Ljubo Planinić, župnik u Stocu. Don Ljubo Planinić rođen je 18. veljače 1958. godine u Krehingradcu, župa Gradina. Osnovnu školu pohađao je u rodnom mjestu i Čitluku, a srednju u interdijecezanskom Sjemeništu u Zagrebu. Bogoslovni studij u Sarajevu završio je 1984. po povratku s odsluženja vojnog roka. Za svećenika je zaređen iste godine, pastoralno je djelovao u više domaćih župa, te ranije bio i tehnički urednik u crkvi na Kamenu. Euforija oko novog uspjeha hrvatskih reprezentativaca ne jenjava. Svi se žele zahvaliti vatrenima što su još jednom ugrijali naša srca svojim uspjehom. Dočeci se i dalje priređuju, a onaj središnji u Bosni i Hercegovini bit će preko sutra u Livnu za izbornika Zlatka Dalića i to u izravnom prijenosu našeg medija. Na središnjem gradskom trgu u Livnu u četvrtak 22. prosinca bit će priređen veliki doček za izbornika hrvatske nogometne reprezentacije Zlatka Dalića, a radiotelevizija Herceg Bosne osigurala je izravan prenos dočeka. Pored onog televizijskog moći ćete ga pratiti i na našoj web i Facebook stranici. Program započinje u 16 sati kada se predviđa Dalićev dolazak, a kako poručuju organizatori, osim Mate Bulića, nastupit će još Dražen Zečić, Tiho Orlić, Alen Nižetić i Makao Band. Livno opet dočekuje veliki broj navijača, priprema se izvrsna atmosfera za njihovog najuspješnijeg sugrađanina, izbornika koji je po drugi puta hrvatsku nogometnu reprezentaciju doveo do odličja. A Josip Šutalo, još jedan igrač hrvatske nogometne reprezentacije, sinoć kasno stigao je u svoju rodnu Svitavu. Tim povodom grad Čapljina sutra organizira doček Josipu na Trgu kralja Tomislava oko 18:30 sati. U nastavku našeg programa preporučamo emisiju Kompas. Gost je provincijal Fra Jozo Grbeš. Hvala što ste pratili Dnevnik.